Veliki pozdrav svima, dobrodošli na kanal Kripto Teme, imamo breaking news, imamo projekt koji će, ako se, a velika šansa je da će to točno tako i biti, ako se lansira ići odmah u top 10 na koji market kapu i postati jedan od najvećih projekata ikada na svijetu. Nije neki sada clickbait, imamo super informacije i želim ovo podijeliti sa vama, želim da znate odmah na vrijeme, želim da znate među prvima nešto se opako događa. Vi ste na kanalu Kripto Teme i samo ću pozvati sve vas nove koji još niste, slobodno se pretplatite na ovaj kanal, dajte jedan like ovom videu, puno ćete mi tako pomoći u razvoju kanala. Hvala svima koji su odlučili podržati ovo kripto putovanje koji su odlučili postati članovi kanala, tako da ljudi, moj naklon svima, a sada idemo na breaking news. Koje su to informacije koje su objavljene? Ova osoba je došla do koda, znači nešto se već radi opasno, ova osoba je došla do loga, objavila je to na Twitteru i ne samo da joj je tweet uklonjen, nego je baniran i njezin profil deaktiviran, uklonjen, jednostavno nema ga, ne postoji više na Twitteru, a ova osoba je došla do podataka iako su se mnogi nadali da će doć Coin biti taj da Elon Musk ide u pravcu da doć kojem bude sredstvo plaćanja na Twitteru čini se da Twitter razvija svoj vlastiti projekt znači nevjerojatna stvar Jade Manchin Wong objavila je ovaj ovdje Twitter coin Twitter radi ozbiljno radi na nečemu čini se i čini se da ih je ona prokužila, došla do informacija, došla do podataka. Ovo je jedini trag u ovom trenutku koji postoji, zato jer je isti trend Twitter uklonio sve dokaze koje je ona objavila. E sad, kad su probili svi ovu informaciju, teško da će sada uspjeti oni više držati cenzuru i sada moramo razmišljati na sljedeći način. Što ako je ovo istina, što možemo očekivati? Što možemo očekivati? Možemo očekivati odmah masovnu histeriju. Elon Musk, Twitter, treba li išta više reći, trpanje na najjače, ko krene od početka, ko uloži među prvima, naravno da će profitirati najviše. Međutim, lako za ovaj projekt. Ovaj projekt bi onda mogao biti jedan okidač, kao što je bio Dogecoin tada okidač, kao što je bilo to masovno trpanje, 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 milijardi dolara unutra, jedna nova euforija, jedna nova ekspanzija kripta i onda lančano je povuklo sve živo sa sobom. Svi znate da je točno tako bilo prije par godina. Da li je sada ovaj projekt Prvo se treba pokazati da li je istinit, vidjet ćemo sljedeći dan će pokazati vrijeme koje ispred nas će pokazati gdje ima dima, ima i vatre. Ima li ovdje vatre, vidjet ćemo, ali ono što se ja pitam, da li je to taj trenutak kad cijeli kripto svijet će se opet zakotrljati i kad nas očekuje jedna velika eksplozija. Imali smo prije par godina prvo GameStop, ako ste malo duže u kripto svijetu znate što se događalo sa GameStopom, masovni FOMO, jedan od najvećih FOMO ulazaka u investiranje. Ikada i odmah nakon GameStopa uh, Dogecoin još veći FOMO, još veće trpanje unutra i onda se prelilo taj FOMO sa Dogea na sve ostale kriptovalute. li smo sada u identičnoj situaciji? To ćete morati sami procijeniti. I pogledajte ostala videa ovdje na kanalu. Pretplatite se ako još niste. Jedan like puno će mi pomoći. Vidimo se uskoro.